Na kraju zaslužena pobjeda 25-19. Pa jeste, mislim da je zaslužena pobjeda. Mislim od prvog minuta da smo se držali dogovora iz slačionice. Leotar nam je ostao dužan za pobjedu, jel, iz Kupa, iz finala Kupa Republike Srpske, ljetos iz Višegrada. Pa šta da kažem, kao što sam rekao, zaslužena pobjeda. Ako nastavimo ovako, ne sumnjam i u rezultat u subotu u Ljubuškom. To je to. Hvala ti puno. Hvala.